Año. Niste dobro proći da vi ste tu nego, a eto. Pojelo sam mi ovdje, da? Mi idemo sad u Tepanje, pa ćemo tamo. Čepaj. Hvala svima Tovarničanima koji ste se odazvali na ovaj poziv kojeg organizira organizacijski odbor za mirni prosvjed za zaštitu naše djece, naših najmlađih koji su evo i ovdje danas s nama i na samom početku na veliki pljesak za djecu i za sigurnost naše djece. Oni idu u tranzitu i nema razloga da se voze kroz naša mjesta. Ako se to dogodi, jednim udarcem ubijamo 4 muhe, ne 2 nego 4. Sigurnost naše djece osiguravamo, to nam je prvo i glavno. Drugo, smeće koje bacaju u kanale, sramota je da naša plodna srijemska ravnica izgleda ovako kako izgleda kad oni odu. Molim jedan veliki zviždu protiv toga. Treći problem, velike kolone, evo i sad smo išli iz Ilače, novinari su se također mogli uvjeriti da nije baš jednostavno doći iz Ilače do Tovarnika i to je jedan od glavnih problema koji također ovdje ukazujemo, znači to je treća stvar i četvrta stvar, samo prometovanje tih kamiona. Prošle godine 225.000 kamiona je prošlo kroz naša mjesta. To je 617 po danu, to je previše, a nemaju razloga da ovdje idu. Ti dero pivo. Znači ja, kada uđem s tobom.